Hoćete li tražiti gore u sabornici da vas jasnije odvoje od SDP-a? I ovako ste dosta sad izmiješani ili vam to ne smeta? Pa gledajte, mislim, Sabor ima svoje procedure, predsjednik Sabora, predsjedništvo Sabora koje je danas, by the way, oni jednostavno odlučuju o rasporedu sjedenja. Mi smo zauzeli kao najveći opozicijski klub, ima nas 18 i prema tome mi smo najveći opozicijski klub u Hrvatskom saboru. Zauzeli smo te prva dva reda. Što će biti dalje, mislim da će to tako i ostati. Ono što nam je važno kao novoj političkoj opciji u nastajanju, da nam se svaki dan približava sve više ljudi, da smo u nedjelju osnovali podružnicu u Bjelovaru, za ovaj vikend planiramo to napraviti u Osijeku, nakon toga na redu je Zagreb i želimo biti relevantna politička opcija u Hrvatskoj koja rješava probleme građana. Sasvim sam siguran da ćemo u tom našem poslu uspjeti, jer nažalost u našoj bivšoj stranci nije ostalo niti one solidarnosti koja se veže i trebala vezati uz SDP, dakle oni su sve, samo nisu socijalna stranka, ne rješavaju probleme građana, a da nisu demokratska stranka, mislim da su to pokazali sa svojom isključivošću.